Ne želite baš ništa vezano za genocid i Srebrenicu pojasniti? Što nisam dovoljno govorio dva dana i što god kažeš u dobroj namjeri, imaš te svrake koje samo krešte, koje se javljaju nekakav predsjednik udruge Bošnjaka u Hrvatskoj koji ne može dobiti 100 glasova, koji šuti kad član predsjedništva Bosne i Hercegovine, inače udbaš iz Zenice koji je dovodio muđahedine u Bosnu i Hercegovinu, ima dosta pitanja za tog čovjeka. Kad govori da je Hrvatska organizirala zločinački poduhvat u BiH, da su, ne znam, Tuđman, Šušak i hrvatski generali zločinci koji ovi iz Beograda, i onda dođe u Hrvatsku i očekuje da mu dam slatko od višanja i da ga poljubim oba obuze. Gdje su bili ti Bošnjaci iz tog vijeća Bošnjaka u Hrvatskoj kad se to govorilo u Sarajevu? Jučer, prekoće, prije tjedan dana. Nisam ni znao da ljudi postoje, bilo bi dobro da sam ih upoznao u trenutku kada bi reagirali na takvu jednu groznu stvar koju se govori u Hrvatskoj, za koju su se oni navodno borili, do koje im je jako stalo. Glavni grad Hrvatske je Zagreb, nije Sarajevo. Ali okej, kada je riječ o genocidu,